Regionalni centar za gospodarenje otpadom Piškornica trebao bi osigurati održivo gospodarenje otpadom za pola milijuna stanovnika Koprivničko-križevačke, Krapinsko-zagorske, Međimurske i Varaždinske županije. Nakon 18 godina u kolovozu su u Koprivničkom Ivancu izdane prve građevinske dozvole i to za dva objekta, odlagalište neopasnog i inertnog otpada. U tijeku su zemljani radovi. Izgradnjom ovog projekta u idućih 30 mjeseci, kako je to predviđeno terminskim planom, ova regija ili ove županije koje su u obuhvatu Ercegovo-Piškornica smanjiti rizike od novih penala koje bismo plaćali za neobradu ostatnog miješanog komunalnog otpada, to je značajan doprinos zbog obujma obuhvata, govorimo više od pola milijuna stanovnika, i za ispunjenje obveza iz plana gospodarenja otpadom. Projekt sufinancira Europska unija iz programa Konkurentnost i kohezija, dijelom se financira iz državnog proračuna. Sada je vrijednost projekta prema revidiranoj studiji izvedivosti procijenjena na 118 milijuna eura bez PDV-a. Konačna vrijednost znači se kad se provedu svi postupci javne nabave i završi gradnja. Podijeljena projekat na 12 faza, 10 građevinskih dozvola. Glavna građevinska dozvola očekujemo da ćemo i negdje do kraja godine, početkom sljedeće godine sigurno dobiti, i to je građevinska dozvola za glavni objekat mehaničko-biološke obrade, gdje će biti srž tehnologije i srž onoga što će Piškornica u budućnosti raditi. Srce centra bit će dvije hale od 25.000 četvornih metara, što je otprilike veličina 5 nogometnih igrališta. Njihova izgradnja trebala bi početi iduće godine. Na Piškornicu će se dovoziti, sortirati i obrađivati miješani komunalni otpad prikupljen u 110 općina i gradova 4 županije sjeverozapadne Hrvatske. Nakon što se miješani komunalni otpad obradi i sortira na više frakcija, najkompleksniji je proces obrada ostatnog otpada. Kod nas se ta konačna obrada otpada odvija u hali za dozrijevanje otpada. To znači da se zapravo događa ubrzano kompostiranje i razgradnja otpada unutar hale. Znači, kod nas se to ne dešava na otvorenom, nego unutar hale, i ta konačno dozrijevanje otpada traje duže nego ovaj prvi proces, odnosno oko 8 tjedana traje od kad uđe otpad u tu halu. To je ta bitna razlika, da onda mi tu izvlačimo te i neugodne mirise, i otpad se nitrizira i prolazi sve kroz filtre, kroz ispiraće plinova, kroz biofiltere. I na taj način zapravo se sprečava da otpad koji još nije do kraja obrađen se odlaže van. Kapacitet ovog regionalnog centra planiran je za obradu 70.000 tona miješanog komunalnog otpada na godinu, a nakon obrade na godinu će se proizvesti 30 do 35.000 tona goriva. U ovom projektu nije predviđena izgradnja energane ili spalionice u sklopu RCGO Piškornica, a da za područje Republike Hrvatske ima potreba za izgradnjom 3 ili 4 postrojenja koje bi regionalno posložili, to mogu potvrditi. U Koprivničkom Ivancu već se više od 50 godina dovozi i odlaže komunalni otpad. Regionalni centar jedni vide kao rješenje, a drugi kao problem. Procjenjuje se da ćemo imati negdje oko 1 milijun eura komunalne naknade godišnje, možda i više, a i kada se dobio sve građevinske dozvole do paketa 12 koliko ih treba dobiti, procjenjuje se da ćemo dobiti i oko 1.700.000 eura komunalnog doprinosa. Svakako to će nama u općini Koprivnički Ivanec omogućiti daljni razvoj. Naša udruga se od početka protivi gradnji ekološkog megamonstruma Piškornice, jer je izrazito zdravstveno štetan, ekonomski je beskoristan i vrlo skup projekt, koji ne rješava ništa u zbrinjavanju otpada, osim klasičnog deponiranja smeća kod nas u Podravini i susjednih 6 županija, ponižavajući nas Podravce da se osjećamo kao velika kanta za smeće. Regionalni centar za gospodarenje otpadom Piškornica čeka nove građevinske dozvole za početak gradnje glavnih objekata. Projekt koji je započeo 2009. nakon dugih 18 godina, početkom 2027. trebao bi biti završen.